Završetkom radova na novoj bušotini u mjesnoj zajednici Banovi Selo, Selo 2 obezbijeđene su dovoljne količine pitke vode kako bi u ovom dijelu ove mjesne zajednice prestale redukcije sa kojima su se mještani suočavali godina. U Selu 2 evo kompletirali smo, završena je pumpa, ispitana je voda, voda je kvalitetna, pitka je i ovdje preko 175 domaćinstava konačno ima vodu. Jedan od velikih nedostataka je bio nedostatak bilo kakve vode. Danas imamo školu tu koja može da koristi vodu. Do sad je uvijek bile redukcije, evo danas imamo preliv, ono što je dobro, završen je sistem hlorisanja, tako da sigurno imamo i kvalitetnu kontroliranu vodu. I u narednom periodu planirani su radovi na poboljšanju vodosnabdijevanja u mjesnoj zajednici Banovi Selo, ali i u drugim mjesnim područjima. Nastavljamo radove sljedeće sedmice u Banovi Selu, Brezje i Gaj, ono što imamo još 2 bušotine koje trebamo da ubacimo u centralni vodovod i idemo da radimo Borovac, odnosno Pribitkoviće, a jedna od najvećih, najgorih stvari jeste da mjesna zajednica Brigići nisu imali 30 godina pitku vodu. Evo, završili smo bušenje, idemo sistem sada ispitivanja pa ćemo i taj dio riješiti. Selo 2 stavili smo tačku, ljudi neće više imati redukciju, imaće kvalitetnu vodu i put da idemo u druge mjesne zajednice. Ovi projekti na poboljšanju vodosnabdijevanja rađeni su uz podršku Vlade i Federacije Bosne i Hercegovine te sufinansiranjem iz općinskog budžeta. Cilj je prema riječima načelnika da se u ovoj i sljedećoj godini riješe svi problemi vezani za vodosnabdijevanje na području cijele općine.